Ja sam Geraldina Delić i svi me uglavnom zovu Dina, oni koji me voli i poznaju. Rođena sam u Zenici, sad bih već mogla reći neke daleke 1963. godine. Nekad je daleka, nekad je sasvim blizu. Inače, moja porodica živi i živjela je uvijek u Maglaju. Živjela sam u starom dijelu grada, na što sam jako ponosna, jer čaršija je srce Maglaja i bez te čaršije Maglaj meni se čini da ne bi otkucavao životom onakvim kakvim je otkucavao. Ovdje sam završila osnovnu školu Sulejman Omerović Car i uvijek volim reći puno ime i prezime i nadimak čovjeka po kome je nazvana ta škola, Sulejman Omerović Car. Završila sam ovdje gimnaziju koja se tada, evo, sad se trenutno čak ne mogu ni sjetiti kako se zvala, što je možda i sramota, ali vjerovatno ovo vrijeme koje je nastupilo, rat i posljeratno vrijeme, svima nam je nekako neke uspomene i poremetilo. Meni se čini da se zvala 25. maj, srednjoškolski centar, jeste. Sada je to gimnazija Edhem Mulabdić, a mi svi znamo ko je Edhem Mulabdić, što je opet pozitivno da se spominje taj čovjek po kome je i grad poznat. Udala sam se rano u svojoj 19. godini, ali sam ipak odlučila da završim fakultet. Nakon dvoje djece i formirane porodice završila sam Akademiju za vaspitače preškolskih ustanova, a nakon toga, poslije rata, završila sam još dvije godine nastavničkog fakulteta, s obzirom da je tada ta škola bila u rangu više škole. U svojoj osnovnoj školi, u mojoj osnovnoj školi bila jedna biblioteka, to vrijeme to su bile male biblioteke, ali pune knjiga, bajki, sve sam ih pročitala. Bibliotekarka je bila moja učiteljica Slavica Rakita, koju nikad neću i ne želim zaboraviti, zato što mi je toliko pomogla i naučila me da zavolim knjigu. Vjerovatno je to bilo nešto i u meni što me je vuklo knjigama, ali veliku zahvalnost dugujem svojoj učiteljici Slavici Rakiti. Puno joj hvala. Zatim tu je bila učiteljica Sekija Suljaković, koja je samo nastavila ono što je učiteljica Slavica Rakita kod mene probudila, što je procvjetalo. Mislim da sam pročitala sve knjige u našoj školskoj biblioteci, nekako uvijek sam voljela da pišem, imala sam bujnu maštu, a mašta je potrebna da bi se napisalo nešto, i pjesma i priča. Voljela sam tadašnji srpsko-hrvatski, sadašnji bosanski jezik i nekako kad god su pisali nekakve sastave, ja sam bila glavna u toj grupi i bila nosioc te neke priče koju smo imali za zadatak. Bila sam član literarne sekcije u osnovnoj školi, ali poslije toga došla je gimnazija, došle su i radne akcije i sve je to bilo, ali iskreno da kažem, tada više nikad ni jednu pjesmu nisam napisala. Prvu pjesmu poslije osnovne škole koju sam napisala bila je 2012. godine, ne znam iz kojeg razloga. Jednostavno, nekad čovjek pogleda oko sebe, pa vidi cvijet i taj cvijet mu izazove želju i potrebu da napiše stih. Tako da svaka pjesma koju sam napisala u toj svojoj prvoj knjizi koja se zove Šapat duše, u stvari rezultat je onoga što sam ja vidjela oko sebe, što sam ja osjetila u sebi. To su uglavnom ljubavne pjesme i to je nekako neko novo rođenče. Ja ne znam i razlog zašto sam ja uopšte imala hrabrosti da objavim tu knjigu. To je bilo u nekih prvo 60 primjeraka pa se dodalo još 30. Sad kad vratim vrijeme nazad, bude me malo i sramota zašto sam ja to tako, zašto nisam malo stručniji objavila i uradila tu knjigu, ali eto, to je neko prvo dijete što se tiče pisanja, tako da ipak treba da budem sretna što ono postoji, zato što me je poguralo da pišem dalje. Moja prva knjiga pjesama, to je znači Šapat duše, tako skromna i već poderana, imam samo nju i čuvam je kao oči u glavi. Znači, nastala je 2012. godine, ima nekih 40 pjesama i ja ću pročitati sad jednu od tih pjesama koju ja lično volim.
Nijedna pjesma nema naslova, ne znam iz kojeg razloga, ima one tri zvijezdice, ali svaka pjesmica je vjerovatno jedna od zvijezda. Sudbina opet sprema zamku u kamenu nemarno bačenom na putu. Mami me zlatnim repom komete što plovi kroz razlivenu tintu. Podignem li pogled za nebeskim blještavilom, oslijepit ću. Nikada neću spoznati svijet iza kamena. Čujem srce kako kao brodolomnik otkucava znake za spas duše. Gledam i vidim u srcu ženu, krhku i nježnu, s paukom na dlanu što plete zlatne niti. Varam sudbinu i otvaram oči. Danas ću na tom putu preći svoj Rubikon, sretna jer imam ljubljenog tebe. E sad, kako je nastala pjesma? Ovo je nekako pjesma za mene, možda i za sve žene, nekako svi nas doživljavaju slabašnim bićima, kojima mala prepreka čini problem koji je teško prekoračiti, koju je teško savladati. Gledaju nas kao osobe sa glavom u oblacima, pogotovo kad smo zaljubljene, možda i jesmo takve. Tražimo svjetlost na nebu, ne gledamo ono što je na zemlji. Bojimo se nekad te svjetlosti, ali na kraju dođemo u situaciju da shvatimo koliko smo snažne, koliko smo hrabre, koliko u stvari u našem krhkom tijelu, na našem krhkom dlanu leži snage i mogućnosti da pomognemo drugima, a posebno ako imamo nekoga koga volimo i ko voli nas. Eto, to je mala riječ o toj zvjezdanoj pjesmi. To je moja prva knjiga pjesama, znači Šapat duše. Ovaj cvijet ovdje koji vidimo, to je cvijet zove. Niko ne bi rekao da cvijet zove izgleda tako. Zova je cvijet od kojeg pravimo čaj, koja je zdrava, ali izgleda tako predivno i ovako u ovoj veličini. Još jedna pjesma iz Šapata duše. Rastuži me nevina bjelina božura u napuštenoj avliji i ocijaj sunčevog svjetla na razbijenom prozoru. Zapitah se da li malena ptica s perjem duginih boja svojim cvrkutom u zoru ima koga probuditi. S tugom pogleda presahlu česmu. Na njoj više niko neće pred sabah uzeti abdest moleći Allaha za sreću i spas duši. Prazne su saksije na podnožju urušenih stepenica. Sjetih se ljubičica i tebe. Još uvijek te volim. Ova pjesma, koja također nema naziv, nego ima zvjezdice, moja zvjezdana pjesma, nastala je jedne prilike kada sam dolazila prema Maglaju autobusom. Bio je zastoj. Sa strane su bile porušene kuće, bez prozora. Znamo naše kuće, svaka kuća u dvorištu ima česmu. Česme su bile prazne, vode nije bilo ljudi, ostaci cvijeća, nekad divnih bašći. Sve je bilo tako srušeno i sve je bilo tužno, pa ni tih ptičica nije bilo na koje smo navikli da dođu, da pozobaju mrvice koje je neko od ukućana istrisao iz bošće, zato što je uvijek bilo grihota baciti i mrvicu hljeba, nego se uvijek davalo nekom drugom živom biću, a i ptičice su živa bića. Tako je nastala ova pjesma. A ova pjesma nastala je zbog pogleda na džamiju Kuršumliju i njen minaret, na ostatak njenog minareta. Odrasla sam u čaši, već sam rekla, uz zvuke, u stvari uz ezan s minareta Kuršumlije, džamije, Sukije, džamije, a ide ovako. Zaplovi glas mu jezina, otrgnuvši se od vitkog minareta, juroni u noć. Začuđenim pogledom potraži granice svijeta, ali uhvatih samo mjesečev zlatni osmijeh upleten u tananoj paučini i vidje hrojeve zvijezda osuđene na vječito lutanje. Osluškujem šapat života što podiže uzdrhtale grudi dok umor veže ruke i ne da dlanu da pruži utočište zvijezdi padalici. Zapitah se,
čija to duša noćas gasne u strmoglavom letu prema zemlji. Evo, ja sam pročitala tu pjesmu koju dugo nisam pročitala, ja sam čak ostala bez teksta. Znači, ezan s džamije Kuršumlije, poziv na molitvu, poziv na teraviju, poziv da se isprati neko koga više nema na ovom dunjaluku, svijetu, kako ko kaže. Znači, to je dio našeg odrastanja, mog odrastanja, i nekako svaki put kad ga čujem pitam se da li, pogotovo u noći kad je akšam, u zimsko doba mrak, jacija, ima li zvijezda na nebu i pada li neka, nestaje li neko sa ovoga svijeta. A u onom vremenu kada je nestalo dijela minareta Kuršumlije džamije, mnogo njih je otišlo sa ovoga svijeta. To je treća pjesma koju sam vam pročitala iz moje mali, skromne, ja tako volim reći, zbirke Šapat duše, koju sam napisala onako iznenada, ničim izazvana, ne znam zašto, a možda i nije bilo iznenada. Znači, duša je šapnula, ruka je napisala. Objavljena je u tih nekih stotinu primjeraka, promovisana ovdje u Maglaju među mojim ljudima i nigdje više, ali sretna sam, koliko god je skromna što je djelo mojih misli, mojih osjećanja, mojih ruku, jer je bila vjetar u leđa za dalje. Šapat duše.